U našoj školi ima mnogo djece. Djeca kao djeca imaju svoje svađe i nesuglasice. Te svađe se često rješavaju bezazlenom tučom. Tuča se dogovori, a vijest u njoj brzo obiđe cijelu školu. Uvijek ima zainteresiranih gledalaca i navijača. Poslije škole svi se skupe na već poznatom mjestu. Zavađeni se tuku, a ostali gledaju, navijaju i uživaju. Najteže je onome koji je dobio batina. Međutim, do sutra se sve zaboravi i počinje novi školski dan. Netko će se već posvađati, a mi ćemo ponovno uživati.